Evo, dobar dan još jednom. Drago mi je što danas mogu predstaviti naše goste. To su predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, gospodin Davor Šuker, voditeljica međunarodnog odjela i licenciranja u Hrvatskom nogometnom savezu, gospođa Ivančica Sudac, te predsjednik nogometnog kluba Jadran iz Gunje, gospodin Hrvoje Lucić, ujedno i načelnik općine. Pa evo, krenut ćemo, dao bih riječ gospodinu predsjedniku da nam predstavi ukratko o čemu ćemo danas ovdje pričati. Hvala lijepo. Prije svega lijep pozdrav svima. Drago mi da ste se okupili ovako u velikom broju. Kad pogledam ove snimke koje smo napravili na stadionu Gunje, sjetim se kad smo prvi put bili u Gunji, to smo sve gledali preko televizije, ali vjerujte mi, nije isto kao kad smo posjetili ulice, kuće, a vidjeli taj stadion kakav je bio. Ono nisu bili uvjeti za nogomet, ono je bilo najvjerojatnije za vaterpolo stadion. Ali evo, drago mi je da smo sve to odradili, jer je bilo bitno da to pokažemo UEFA i FIFA na svjetskom nogometnom prvenstvu. Bio je kongres FIFA u Sao Paulu i napravili smo ovaj mali video i pokazali šta nogomet u Hrvatskoj, to jest i u regiji, je napravljena elementarna nepogoda. I drago mi je da je naša krovna organizacija FIFA i UEFA imala sluha i da ćemo pomoći. Hrvatski nogometni savez neće se umoriti pomagati svojoj bazi i vjerujem da jedva čekam da bude otvaranje tog stadiona u Gunji, gdje ćemo odigrati ponovo još jednu prijateljsku utakmicu s vatrenima. Pozvat ćemo i goste, pozvat ćemo i nekoga iz FIFA i UEFA i nadam se da će biti nogometna fešta. Ono što je najvažnije, da nogomet se igra na tim područjima i znamo šta znači nogomet i znamo šta znači naša nogometna obitelj. Predsjedniče, konkretni iznosi pomoći FIFA i UEFA, klubovi kojima će se pomoći? Pa, NK Borac Drenovci, NK Srijemac Trošinci, NK Sloga Račinovci, NK Posavac Posavski Podgajci, NK Rašk Rajevo Selo, NK Jadran Gunja. Dobili smo od FIFA $600,000 i dobili smo od UEFA $500,000 eura. Hrvatski nogometni savez je i prije dao za, ali evo, prepustio bi riječ našem. Kakva je situacija trenutno u istočnoj Slavoniji i kako ste vi doživjeli cijeli ovaj proces s Hrvatskim nogometnim savezom? Hvala lijepo. Pozdravljam sve ispred nogometnog kluba Jadran, čiji sam ja predsjednik, inače sam i predsjednik općine Gunja, i ispred ostalih ovih klubova koji nisu mogli, njihovi predsjednici, danas doći. Pa da vam kažem, situacija kod nas je sad sasvim zadovoljavajuća, ide se sa obnovom svih kuća. Samo u Gunji, da vam kažem, ima 1720 kuća, to treba sve obnoviti. Preko 200 kuća se mora novih napraviti, 20 firmi radi sa 450 radnika, to je sigurno jedno od najvećih radilišta sa trenutnog radilišta u Hrvatskoj. I ide i vremena sada malo služi, iako je jesen bila i ljeto su bili loši, kišoviti svaki dan, ali sad nam vrijeme ide na ruku, tako da se radi. I evo, radit će se još i sutra, onda će se malo napraviti prekid i ponovo se nastavljaju radovi. Ja kao načelnik općine sam stvarno zadovoljan. Ljudi su malo nervozni, svi su mislili da će se vratiti do Božića kući, međutim, to je ogromno, ogromno gradilište, tako da se stvarno ne može. Mi ćemo biti zadovoljni ako se do kraja jeseni, znači do početka 10. mjeseca iduće godine sve bude obnovljeno, ali mislim da hoće. Puno je obnovljeno u Gunji i u ostalim mjestima, posebno Rajevom Selu i Račinovcima. Kažem, obnova ide svojim tijekom, tako da će se sigurno sve obnoviti. Što se tiče nogometnog stadiona, gospodin Šuker je bio za vrijeme poplava, on je obećao da ćemo dobiti novi stadion, novi teren, i on je tu sada ispunio poslije 5-6 mjeseci, je dobio novac taj i sigurno smo mi zahvalni. Ja nijednoga trenutka nisam bio sumnjičav i vjerovao sam da će to gospodin Šuker i napraviti, što je napravio. Zahvaljujem se nogometnom savezu na svemu učinjenom do sada za Gunju. Mi smo dobili jednu veliku donaciju od općina Gunja od 400,000 kuna, dobili su i drugi, ali kažem, ja govorim sada za Gunju.
Evo, sada ćemo taj dobiti vjerojatno početkom, krajem veljače ili početkom ožujka će krenuti sa izgradnjom stadiona i novoga, tako da sam uvjeren da će se to za par mjeseci sve napraviti. Ja sam prezadovoljan i stvarno se zahvaljujem i Nogometnom savezu i posebno gospodinu Šukeru koji su sve to koji će to obećanje izvršiti. I još jednom im puno hvala na svemu. Evo, hvala gospodine Lucić. Ovime je na neki način zaokružen proces pomoći nogometne obitelji kako hrvatske, tako i europske i svjetske Slavoniji i posebno klubovima u Slavoniji. Ja bih vas podsjetio da je Nogometni savez još u lipnju donirao 386.736 kuna općini Gunja, te isti takav iznos Crvenom križu. Hrvatski nogometni reprezentativci uplatili su po pola miliona kuna općini Cerna i Caritasu, a Hrvatski nogometni savez je dodatno na to subvencionirao i natjecanje klubovima koji su oštećeni tijekom poplava sa 24.000 kuna po klubu. Ukupno kad zbrojimo sve te iznose s ovih 600.000 dolara od FIFA i 500.000 eura od UEFA, dolazimo do brojke od 9.497.540 kuna pomoći nogometne obitelji Slavoniji, što mislim da je jedna impresivna i hvale vrijedna brojka. Gospođo sudac, kako je tekao ovaj proces komunikacije s FIFA-om i UEFA-om do sada i kako će teći procedura dalje? Hvala lijepo. Evo, već je predsjednik Šuker rekao da je odmah zapravo po poplavama krenuo u akciju skupljanja sredstava. Ljetos kad se je voda povukla, naš tim arhitekata je obišao poplavljene klubove, ovih 6 poplavljenih klubova i snimio stanje oštećene nogometne infrastrukture. Na temelju toga je napravljen jedan predprojekt obnove i troškovnik na temelju kojeg smo aplicirali za sredstva i kod FIFA i kod UEFA. Sredstva su stigla, ona su položena na posebni donatorski račun. Sad ćemo odmah poslije nove godine užurbano krenuti u izradu detaljnih projekata i izvedbenog projekta, raspisati natječaje i krenuti u sanaciju svih ovih 6 nogometnih terena. Uglavnom na nogometnih stadiona za ovih 6 klubova. Kod svih klubova nije došlo naravno do istih oštećenja. Obavit će se radovi na onom dijelu infrastrukture koja je bila najviše pogođena poplavama. Nadamo se da će nam i vrijeme ići na ruku i da bi već negdje sredinom proljeća svih ovih 6 klubova mogli igrati na svojim stadionima i dobiti odgovarajuću infrastrukturu za svoje igrače.